Rečeno u Hrvatskom saboru da je Hrvatska počinila etničko čišćenje tada i tada. Knin nije etnički očišćen. Iz Knina su ljudi pobjegli. I vratilo ih se skoro 30%. Da im ko se vratio u Srbiju? Ko se vratio, ako hoćete, u dijelove Republike Srpske? Tu postoje neki drugi razlozi. Ali sigurno nije riječ o gostoprimstvu. U Hrvatsku su se ljudi vratili. I da mi nakon svega toga, nakon godina uloženog truda, mog osobnog, ono, emocionalne energije, da mi govoriš takve, ono, takve ružne stvari. I istovremeno si cijelo vrijeme u hranjbenom lancu vlasti i stalno si na bankomatu, pa to je nemoralno. Dobro, ili Pupovac imao drugačije stavove kada je...